srdečan pozdrav, drage kolegice i kolege, i u moje ime. I obzirom da ne dužimo, da su nam kratki rokovi, danas je jako i sadržajno bogata konferencija, pa bih odmah krenuo sa nekim stvarima gdje ćemo se moj cijenjeni kolega Tomislav i ja dopuniti. Prvo ću vas ja uvesti u nekakve izazove novog uredskog poslovanja, znači onoga što nas očekuje, sasvim sigurno, danas je stvarno teško reći, sasvim sigurno, ali 99,9%. Nešto sitno o pristupu informacijama i transparentnosti, ali više će kolega Tomislav na te teme kasnije malo nešto drugo reći kroz svoju temu. Tako da, obzirom na kratkoću vremena izlaganja, ajmo samo vidjeti gdje smo i šta smo što se tog tiče. Naime, tko se sjeća, je bio prisutan i na prošlogodišnjoj konferenciji. Načeli smo lagano ovu priču sa novim uredskim poslovanjem i najavili tektonsku promjenu u poslovanju. Ono što smo sigurni sada je da potvrđujemo sve što smo rekli, ali ipak uz nekakve manje odmake, jer radi se o tome da su neke nebuloze kojima smo se možda ismijavali tada su uklonjene, ali nekakvi drugi izazovi su stavljeni, vele da se ne smije govoriti problem nego izazov, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Ok, ajmo samo kratko, osobna karta nove uredbe u uredskom poslovanju. Iz ovog slajda vidite da je riječ donesena na temelju Zakona o sustavne države uprave i objavljena u Narodnim novinama 75/2021. godine. E sad, problematično, kod nje je stupila na snagu 10. srpnja, puna primjena ide od 1. siječnja 2023. To je u biti dio koji sam htio komentirati za problematičnost, jer je, naime, u prijelaznim i završnim odredbama je navedeno da prestaje važiti stara uredba, a da nova, da su svi dužni uspostaviti sustav, informacijski sustav uredskog poslovanja do ovog datuma, to je 1. siječnja 2023. Međutim, nezgodna stvar je što sama uredba o uredskom poslovanju ne može materijalno-pravnim odredbama funkcionirati bez informacijskog sustava uredskog poslovanja, pa smo se možda našli u nekakvoj vrsti pravne praznine. Ok, ne vjerujem da će se ništa dogoditi značajno, ali čisto da imamo i tu okolnost na umu. I ona je ostvarenje, čisto da znate što je prethodilo tome, znači tu su kakvi planovi vlade i planovi oporavka i sve nešto što predstoji, odnosno što je predstojalo u pozadini, pa vas neću sad s time zamarati, nego ćemo proletiti. Talinska deklaracija iz koje je sve ovo proizašlo, u biti za koje usmjerava svih 28 članica Europske unije da krenu u digitalnu tranziciju. Nova uredba kaže, sa nekoliko temeljnih, u biti pet temeljnih članaka ćemo proletiti kroz ovu priču, a svečano obećujem da ćemo se operativno njome baviti kroz cijelu iduću godinu i dio vjerojatno ove, zato što ćemo, ja se nadam da ću vas uspjeti uvjeriti da ćemo se morati s time baviti. Vidjet ćemo možda, ali ok, da ne duljim. Ovom uredbom uređuju se pravila mjere uredskog poslovanja obavljanja poslova državne uprave. Vrlo jednostavno. Odredbe ove uredbe primjenjuju se na uredsko poslovanje tijela državne uprave, drugih državnih tijela, jedinica lokalne područne regionalne samouprave, te pravnih osoba s javnim ovlastima, u daljem tekstu javnopravna tijela. Ovo je sve jasno do, naravno, definicije javnopravnih tijela, ali ako krenete o pravu na pristup informacijama imat ćete jednu definiciju, otvorite li ZUP imat ćete drugu, i tako dalje i tako bliže, ali radi se o tome, znači, koliko kači, sad se obraćam vama kao osnivačima. Ono što možemo sa sigurnošću u ovom trenutku reći, da će kačiti znači, po Zakonu o zdravstvenoj zaštiti sve vaše ustanove koje uređuju područje zdravstva, a i prema Zakonu o odgoju i obrazovanju u osnovnim i srednjim školama. Koliko mi je poznato, tu će biti. Sad dalje, koliko će se proširiti na nekakve druge vrste proračunskih korisnika, vidjet ćemo. Nezgodna stvar kod toga je čisto vjerojatno pogotovo oni koji se bave općim poslovima, su upoznati sa okolnosti da imamo negdje pojam javne službe, da negdje imamo pravnu osobu s javnim ovlastima, nemamo javno pravno tijelo itd. tako bliže. A puni odgovor, nažalost, ne možemo naći u nijednom propisu, nego detaljno i sistematično istražujući niz različitih propisa, pa ćete možda u njemu nešto pronaći po tom pitanju. Jedan od njih je onako granično, samo da se podsjetimo šta se dogodilo. Evo i moja malenkost je tu bila prisutna i družili smo se po tom pitanju. Šta se dogodilo relativno recentno? Znači, 200-tinjak poslova i 66 zakona je promijenjeno da bi se poslovne i državne uprave povjerili županijama, svi znate dobro. Vrlo je teško univerzalno pričati u tom kontekstu, s obzirom na ustrojstvo i djelokrug koja su dosta različite za različite županije, ali ok, čini se da smo se uhodali, činili se da smo krenuli i da stvar funkcionira. Međutim, više sam htio istaknuti ovaj članak zbog ovog. Za zakonito pravilno obavljanje povjerenih poslova državne uprave odgovara izvršno tijelo jedinice lokalne ili područne samouprave, odnosno odgovorna osoba u pravnoj osobi s javnim ovlastima. Znači, u ovom smjeru ćemo vjerojatno trebati malo dublje šire tumačiti onaj famozni pojam pravne osobe sa javnim ovlastima. E sad, in medias res, što se tiče uredbe, ako bi morao uredbu definirati, odnosno objasniti u samo jednom članku, to bi bio ovaj.
Pismena i drugi dokumenti obrađuju se u informacijskom sustavu. Dakle, imate informacijski sustav, gledamo čisto gramatički, znači laički, gramatički, semantički, kad pokušamo proučiti što se ovdje događa, znači moramo imati informacijski sustav i pismena i drugi dokumenti se obrađuju. Što znači obrađuju? Nastaju, prestaju, izlučuju, se arhiviraju se, ali vidjet ćemo to malo dalje. Ajmo na 30 skočit. Znači, predmeti i pismena dostavljaju su rad nadležnoj ustrojstvenoj jedinici kroz informacijski sustav uredskog poslovanja istog dana kad su otvoreni, odnosno zaprimljeni. To je sad manje bitno. Ajmo dvojku. Raspoređivanje predmeta i pismena u rad službenim osobama kroz informacijski sustav obavlja ovlaštena službena osoba u nadležnoj ustrojstvenoj jedinici. Ako za sad zvuči apstraktno, ovaj, u nekoliko idućih slajdova ću to malo deabstrahirati. E sad, što bi bio informacijski sustav uredskog poslovanja? Informacijski sustav uredskog poslovanja, barem sukladno članku 62. ove iste uredbe, mora omogućiti cjelovito uredsko poslovanje u elektroničkom obliku. Kaže mi Gabi još 5 minuta, pa ću ubrzati. Informacijski mora imati mogućnost povezivanja i sa drugim tijelima. Dakle, radi se o tome cjelovito uredsko poslovanje. Probajte zamisliti, znači vama je, vidite, kao županijama je poprilično složena stvar, jer ste preuzeli dobar dio poslova državne uprave, preuzeli ste matice, preuzeli ste kakve državne sustave koje imaju svoje nekakva pravila, barem što se tiče digitalnog poslovanja koja su već uspostavljena, znači to će sve morati funkcionirati kao vurica, odnosno u jednoj povezanoj koherentnoj cjelini. Poslovi nadležnosti županija, naravno da ovo neću čitati, ali mi je to itekako poznato, međutim ovo je potpuno pogrešna slika za svakog izvana ko se krene baviti s time, pa ajmo pogledati ovo. Tu su i pripreme sjednica, ono što nigdje ne piše, naravno, administrativni tehnički poslovi, financijsko poslovanje, računovodstveno knjigovodstveni poslovi, tone dokumenata koji se papirnato štancaju, dakle iz proračuna i financija, koje kakve analize, procese i slično. Međutim, imamo ovo važnije, vođenje upravnih sudskih predmeta. Ovdje vi imate, znači, u prvom stupnju donosite rješenja, ali donosite ih i u drugom stupnju, znači prema svim jedinicama lokalne samouprave. Zastupanje pred sudovima, drugim tijelima, donosite, dajete stipendije, sudjelujete, odnosno obvezni ste provoditi postupke javne nabave, pa imate EUJN, imate nekakav vlastiti sustav. Tu je javni prijevoz i promet, jel tako, famozna odluka svake godine, vidimo koliko ćemo sufinancirati, koliko vi, koliko JLS-ovi i u konačnici službenički odnosi, nisam sve ni naveo. Znači, radi se o tome, dakle, ovo je hladni pogon. Dakle, svi ove silina procesa koji, neki od njih nisu ni postojali prije 10 godina, ali su znatno ojačali od prava na pristup informacijama, GDPR-a i tako dalje i tako bliže, ali evo, to ću pokušati spomenuti, ali imamo dosta kratka vremenski span. Ali ako ne, imat ćemo prilike o tome još diskutirati. Gruba skica, šta ćete morati, znači, postojeće i predstojeće digitalizacije, znači, utvrđivanje naplata prihoda, dakle, imate javna davanja, imate građansko-pravne odnose gdje, pa ajmo samo proletiti ovaj propis. Javna davanja po OPZ-u dominantno, tu i tamo subsidirano ćete primijeniti ZUP. Među to, građansko-pravni odnosi, ovršni zakon, parnični postupak, obvezni odnosi i drugi. Imate mutant koncesiju, svi dobro znate da je koncesija je upravni akt, ali onda se sklapa i ugovor, pa idemo iz upravnog, dakle, u obvezno pravni odnos. Socijalna skrb, zakon o općem upravnom postupku, službenički odnosi, ZUP, opći poslovi, organizacija, politika, tu ima svega pa se nisam ni usudio nabrajati, društvene djelatnosti, moje famozno, dakle stipendije, neupravni postupci uglavnom, makar ima i nekih koji drugčije rade, civilno društvo se mijenja, imate famozno, ovo ću samo usmeno prokomentirati ovog čovječuljka koji se hvata za glavu, znači prema uredbi o izmjenama uredbe, dakle mjerilima i kriterijima, nastavak znate, morate na zahtjev davatelja potpore omogućiti, znači morate imati dokumentaciju s pečatom i izvornikom i dostaviti, s pečatom i, kak se zove, potpisom i dostaviti u izvorniku. Znači, ne predviđa digitalizaciju. Računovodstvo i financije, dakle proračun, pravilnik o proračunskom računovodstvu, izvršenje proračuna, fiskalna odgovornost, upravljanje imovinom, dakle imate s jedne strane središnji registar državne imovine koji ulazi sa ogromnim zahtjevima prema dole i imate evidencije dugotrajne imovine koji će na ne znam kojom akrobacijom, ali morat će štimati. Onda imate potvrde koje famozno izdajete po ZUP-u koje znate, onda ste županija kao drugostupanjska tijela, znači sve ovo što jedinice lokalne samouprave moraju znati, morate znati vi na jednoj višoj razini da biste mogli primjenjivati, dakle tu su opet i ZUP i OPZ i koji kakvi materijalno pravni propisi i na kraju sve to mora sjesti naravno u arhivu. Koja su otvorena pitanja? Dakle, provođenje upravnih poreznih postupaka, to sam vas spomenuo. Sukcesivna izmjena normativnog okvira. Evo samo primjer dostave. Dakle, dostava po PZ-u propisuje jedno, dostava po ZUP-u propisuje sasvim drugo. Znači, da biste uspjeli doći do točke da ste presumpciju dostave uspjeli napraviti digitalnim putem i to dokazali, prvo moramo izabrati koji ćemo propis koristiti. Ono što je
loša vijest da je teško, dobra vijest je da je moguće, a da ćete morati imati ove jedno i drugo. Znači, morat ćete funkcionirati po ZUP-u i po OPZ-u. Dakle, dosta vakata u papirnatom obliku. Papirnati oblik ne umire, ali postaje sekundaran. Dakle, međutim, ako neko se proba staviti, pogotovo ZUP, kad se sad bude mijenjao ili bio na savjetovanju, pa će rekao, pa može se vlastoručno potpisati. Da, ali sad se probajte zamisliti sljedeću hipotetsku situaciju. Potpišemo li rješenje vlastoručno, morate ga dignuti u informacijski sustav. Znači, morat ćete ga odserirati. Znači, već trebate imati komad hardvera i još puno više prostora nego da ste ga donijeli u digitalnom obliku. Ali s druge strane, i onda ga morate i arhivirati u digitalnom obliku, ali ćete ga morati izlučiti i u papirnatom obliku. Uzmimo obrnutu priču. Dakle, donesete li rješenje u digitalnom obliku, digitalno elektronički potpišete, rješenje štima. Iz njega možete izvesti glatko i papirnati oblik, a i ne morate, jer možete, recimo, po općem poreznom zakonu izvršiti svoje vrsno nasilje prema pravnim osobama i nametnutim obvezu dostave u tom smislu. Dakle, to ćeš ti imati. Utvrđivanje identiteta. Dakle, i sad postoji varijanta da je to kvalificiran elektronički potpis, ali vidjet ćemo u kojem smjeru će se ovo dalje razvijati. Posebnost postupanja s dokumentima na papiru, odseriranje ili ti optičko prepoznavanje teksta. Znači, probajte se zamisliti zahtjev iz područja socijalne skrbi na trgovačkom papiru drhtavom rukom pisan kako će ga prepoznati informatički sustav. I čuvanje starih dokumenata, naravno da zadužnice i ugovore nećete pobaciti u smeće i tako dalje, znači paralelni dualitet će biti i ovog i papirnatog i digitalnog oblika. Također se mora osigurati komunikacija s drugim javnopravnim tijelima putem vlastitog informacijskog sustava. I sad si zamislite sljedeću situaciju dok mi curi moja minuta koju mi Gabi pokazala. Znači, vi imate u prosjeku 30-ak, uzmemo li Splitsko-dalmatinsku i Ličko-senjsku županiju van, imate 30-ak jedinica lokalne samouprave sa različitim informacijskim sustavima, a vi ćete morati komunicirati, barem što se tiče žalbi, dvosmjerno sa jednima i sa drugima. Znate, imamo taj dualitet koji sam spomenuo, edukacija apsolutno svih službenika, znači ne može se više desiti da jedna aplikacija radi Pero, u drugoj Marko, u trećoj Joža, znači svi će apsolutno morati funkcionirati unutar istog sustava i svi dokumenti će morati kolati. Hardware izazovi, da ne pričamo, znači sad si zamislite digitalni dokument, kad ga sejvate, obični Word će nešto tanko zauzeti, međutim PDF-a sa digitalnim potpisom, nepromjenjivost dokumenta, da ne pričam, pa puta 1000, 10000, 20000, 100000, 200000, koliko već dokumenta generirate po određenom području. Da, vidim te, Gabi, molim te. Informacijski sustav mora omogućiti cjelovito uredsko poslovanje u digitalnom obliku, to sam rekao. I ona stvar koju nemojmo zanemariti, pa ja ću ovdje stati, došao sam skoro do pola svoje prezentacije, ali bit će prilike da se podružimo dalje. Informacijski sustav, znači imamo nešto čim se morat boriti, to je otpor i prilagodba ljudskih resursa. Ja to radim tako 30 godina, nećete mene učiti kako da ja radim. Ok, moje vrijeme je isteklo, imamo vremena, moći ćemo još možda kroz panel proći neke 2-3 rečenice. A evo, zahvaljujem se na pozornosti i vidimo se nešto kasnije. Pozdrav!